totalno sam treningu. Pripremam se za najbrutalniji utrk ove sezone. Kak kontra supa. Gdje? Pitate se gdje? U Marini Kaštela, na hrvatskim danima male brodogradnje i turističkih atrakcija. Kada? To vam neću reći. Ja ću biti pripremljen. Pobjedit ću, bit ću najjači. Dođite i vi, uzmite brutalnu nagradu. Lova je 4 soma kuna.